Ovogodišnje treće uprizorenje živih jaslica, koje se u Svetom Lovreču organiziraju već 10. godinu zaredom, okupilo je mnoštvo posjetitelja. Ovaj drevni gradić stanovnici Lovreštine preobrazili su u povijesni Betlehem. Više od 150 volontera uspjelo je dočarati duh Božića. Kostimirani volonteri pokazali su kako se nekada živjelo i radilo. Na nekoliko su sati oživjeli stari, gotovo zaboravljeni zanati. Stolari, lončari, kovači, pletači. To je ono što u stvari fascinira i nas, a i posjetitelji prepoznaju taj duh zajedništva. Biti i širimo duh Božića, ono što zapravo jest veselje, mir, dobrotu i ljubav. Atraktivne kulise koje dočaravaju Betlehem svake su godine sve bogatije. Lovrečanske domaćice pokazale su kako se peče kruh, izrađuju fuži i pljukanci. Djeca se mogu zabaviti, njima je najinteresantnije domaće životinje, tu su magarci, konji, krave, ovce, koze. Većini je posjetitelja najdojmljivija sveta obitelj. Kostimirani volonteri tijekom ovih su godina imali razne uloge. Bio sam najprvo neki mali pastir ili neka vođa pastira malog, a onda poslije postepeno sa godinama stavili smo novu poziciju, malo bolju na stražu, te jest ove godine dobili smo nove uniforme, to je neka posebna straža koja stoji ispred Josipa i Marije kada idu prema štalici. Dobro, vi zapravo čuvate ulaz u Lovreć. Da, tako je. Znači, Lovreć je danas testa 3 puta, što je do sada bilo, danas je 3. put Betlehem i mi čuvamo znači, ulaz u Betlehem u Starogradsku jezgru. Ja delam sprte košare i uplećivam ove boce. Moja uloga je pastira, da obiđem stado. Vi ste iz Lovreča? Yes, I live over here. Ove godine Sveti Lovreć, kako kaže njihov notar, posjetilo 12.000 ljudi. Mogu se zagrijati po ovoj buri uz toplo vino, kuhano vino i topli čaj, domaće kolače. Napominjem da je sve besplatno kao i ulaz, tako da zaista mogu se ugodno provesti u Svetom Lovreću. Bogata je i ponuda lokalnih OPG-ova. Sve domaće, od kobasica do fritulica. Pa dajte nam nabrojiti sad to između, sve šta je od kobasica do fritula. Vina, sirevi, pršut, čvarki. Recite mi, jeste prvi put u Lovreču i kako vam se sviđaju jaslice? Super je, sve je ovako perfektno. Zašto se vraćate nazad? Šta vam je tako? Tako, prođer. Ugođaj, lijepo, tako, božićni ugođaj. Baš osjećaš kao da si u Betlehemu. U svom malom srednjovjekovnom gradiću Lovrečani su posjetiteljima, a po našem sudu, prije svega samima sebi, priredili izniman događaj, koji će narednih godina mnoge generacije malih Lovrečana motivirati da svoje posjetitelje uče što je Božić i duh zajedništva.